Dvije odlične utakmice odigrao je Osijek protiv Hajduka i Dinama, ali to je bilo dovoljno za četiri boda, a ne svih šest. Utakmica s Modrima u najvećem derbiju ostavila je traga na momčad, jer su treći žuti karton dobili Klein Heischler i Žaper, a ozjeđen je i Mato Miloš i oni neće moći igrati s rijekom. Mi nemamo pravo na grešku, znamo da imamo za ostatak za vrhom. Samo sa svojim pobjedama možemo održati održati taj priključak, priključak dinamu, natjerati ih na neki način da, da možda postanu malo nervozniji, ali opet oni imaju sve u svojim rukama. Mi smo naš cilj igranja u kvalifikacijama za europske utakmice već ostvarili, jako smo blizu najvećem povijesnom uspjehu ovaj kluba odnosno svanjem drugog mjesta, ali mi želimo više. Osijek će imati najspremnije igrače i u nedjelju za ostvarenje nove pobjede, a s obzirom na izostanak dva važna igrača u veznom redu, otvara se mogućnost za nove opcije, možda iz dva napadača gore, iako Bjelica ne želi otkriti sastav za nedjelju. Erce se nameće sa svojim igrama, ne samo u utakmicu, nego i u drugim utakmicama u Puli ušao, isto kratko zabio gol u Splitu, je ušao, veliku šansu u zadnjoj minuti, znači apsolutno se nameće za momčad. Ehm... Kažem, ne volim govoriti o to. toj 11 storici da ne bi otkrivao protivniku šta ćemo i kako ćemo, ali e, imat ćemo na terenu 11 sposobnih da pobjede utakmicu. Eto, toliko i isto tako na klupi 7-8 igrača koji u svakom trenutku mogu pomoći momčadi, a to smo i vidjeli u ovoj zadnjoj utakmici. Bilica istaknuo i kako za Ercega Osijek neće otkupiti ugovor od Brandbija, što ne znači da Ante neće ostati u Osijeku na posudbi i sljedeću sezonu i kako se samo čeka potvrda vlasnika kluba za kupnju Mjereza. Osijek očekuje dominantnu i napadačku igru u Rijeci kao u susretu s Hajdukom prije dva kola. Utakmica na Rujevici igra se u nedjelju od 17 sati.